dakle čvrsta koalicija lokalna koja prihvaća suradnju sa državnom politikom. Jer ništa vi ne možete riješiti na razini grada ili županije ako to država ne podupire. I hvala Bogu vidimo sad u zadnjih nekoliko godina da i naša županija uspijeva postići dobru suradnju sa državnim vlastima i rezultati toga su i veća ulaganja u ono što je nama ovaj čas nužno. A to je i infrastruktura, a bome i ova ulaganja u bolji život građana.